Dobro vam jutro iz Prima salona na Jankomiru. Sa mnom su jutros Amadea i Mija. Dobro vam jutro. Dobro jutro. A vrijeme je došašće i svi jedva čekamo skupljanje naših obitelji za bogatim blagdanskim stolom. Upravo ćemo jutros govoriti i o stolovima, a Mija će mi na početku reći što sve uzimate u obzir kada dizajnirate novi blagovanski namještaj. Kao i za namještaj za cijeli stan, tako i za blagovanski vodimo računa da on bude ne samo dizajnerski privlačan, nego i da ima funkcionalnosti koje odgovaraju našim kupcima. Potrebno je zadovoljiti potrebe kupaca, njihove navike i njihov ukus, a našim kupcima je prvenstveno kada kupuju blagovanski stol važna dimenzija. Zato mi volimo ponuditi različite stolove kako bi se najbolje mogli prilagoditi njihovom prostoru. Kakve sada stolove imate u ponudi? Kako ne bi ograničavali kupce u izboru, ponudili smo im u premium stolovima sustave stolova gdje oni mogu uz jedno kvalitetno masivno postolje koje može biti od bukve ili hrasta u različitim završnim obradama izabrati ploču koja može biti ili lakirani medijapan pa sve do lakobel stakla. Isto tako ploče stolova mogu biti fiksne i razlačne u različitim dimenzijama kako bi se prilagodile svakom prostoru. A što je sa stolcima? Kako se oni mogu prilagoditi svakom ukusu? Modularnim pristupom svakoj kolekciji omogućili smo kupcu da sam sudjeluje u osmišljavanju konačnog izgleda svog namještaja. Isti pristup primijenili smo i kod dizajna naših stolica. Sustav stolica Mondo, Vivo i Lago namijenjen je kupcima koji svoju blagovaonicu žele osvježiti modernim i upečatljivim komadima namještaja. U sam oblik sjedišta po kojima stolice nose ime, kupac može odabrati između dvije kvalitete sjedenja. Uz uobičajeno sjedište od kombinacije spužvi nudimo i sjedište s džepičastom jezgrom. Unutar sustava premium stolica kupci mogu odabrati metalne ili drvene noge. Kombinacijom odabranog postolja i sjedišta kupac sam odabire kako će završni proizvod izgledati. Naravno, jednako je važan i odabir tkanine i boje, pa smo posebnu pažnju posvetili i odabiru široke palete boja, tkanine i materijala. Dostupnim bojama želimo pokriti sve ukuse i želje kako bi svatko pronašao blagovanski namještaj koji mu najbolje odgovara. Amadea, znamo da je srijeda i to primamljiva srijeda, ali još uvijek ne znamo što ste nam ovoga puta pripremili. Tako je, danas obilježavamo još jednu primamljivu srijedu popraćenu odličnim uštedama za dnevne sobe. Pripremili smo 40% uštede na regale, komode te premium tapecirane garniture, sve trosjede, dvosjede i fotelje. Pozivamo sve da nam se pridruže u Prima salonima i na webshopu kako bi stvorili ugodno mjesto za druženje s najbližnjima. Prima je spremna i za sezonu darova. Što vaši kupci mogu pronaći u vašim salonima? Od sutra počinju vrijediti uštede iz našeg novog letka. Pripremili smo uštede na namještaj za svaku prostoriju vašeg doma. Osim namještaja, očekuje vas ušteda od 15% na cijeli koko mezon. Brojne koko dekoracije mogu postati idealni pokloni za vaše najmilije, a možete ih ekskluzivno pronaći samo u Prima salonima i na našem webshopu. U susret blagdanskim obiteljskim okupljanjima, naše kupce očekuje i 30% na koko mezon rasvjetu kako bi u svoje domove unijeli posebnu atmosferu. A od sutra vas, dragi gledatelji, očekuje još jedna posebna ponuda. Amadea zna o čemu je riječ. Tako je, sutra nam počinje obiteljski tjedan u svim Prima salonima i na webshopu. Pripremili smo 40% uštede na modularne i blok kuhinje te na blagovaonice. Obiteljski tjedan traje sve do 14. prosinca te je idealna prilika ako ste u potrazi za modernim i kvalitetnim rješenjima za svoj dom. Hvala vam puno na razgovoru. Kao što ste čuli, Prima je spremna za obiteljski tjedan i za blagdane. Iskoristite sve navedene pogodnosti i odaberite dar za vama najmilije osobe.